evo ga, evo te situacije, Krzysztof Bizot, Mavrović je čekao i vjerujem da je konačno dočekao svoju priliku. Teško se tetura po ringu, Krzysztof Bizot, odbrojavanje španjolskog suca i to je kraj borbe. Kraj borbe, kako je lijepo reći, Željko Mavrović je prvak Evrope, Hrvatska nakon Ivana Prebega, nakon Mate Parlova i nakon Marijana Bereša ima i svog četvrtog boksačkog asa u boksačkom špilu karata. I još jedan put fantastična akcija Željka Mavrovića, vidjelo se da priprema tu situaciju, da čeka da se malo ispromašuje Kenny Smith i još jedan put se isplatilo to, opet je fantastično sjevnula njegova desnica. Željko je u posljednjih 40 sekundi direktima razbijao gard Kennya Smitha i onda tražio svoju priliku i čini se da ju je dočekao upravo u ovim trenucima pod kraje druge runde. I evo fantastičnog udarka Željka Mavrovića. Upravo sam pomislio kako su zapravo ruke Salete puno više spuštene, kako je njegova brada otvorena, kako se otvara mogućnost, kako je Željko fantastično krenuo i prekida se borba. Prekida se borba u prvoj rundi, fenomenalno! Ovo je odličan udarac, to je prava prilika, točno kada je krenuo Clifton Mitchell, Željko je sjajno reagirao, vidite i sami kako se brzo Mitchell oporavio, ali to će biti udarac koji će Željku dati još onu jednu dodatnu snagu koji će mu podići samopouzdanje i ne vjerujem da će Željko forsirati nokaut već u ovoj rundi, ali možda će ipak iskoristiti priliku koja mu se ukazala, Željko će čekati svoj trenutak, iznenađujuće se brzo oporavio nakon prvog udarca, nakon drugog također i da vidimo što će sada pokazati belgijski sudac. Kraj borbe! I evo ga, to je taj bio uppercut, to je bio udarac koji je prisilio Juliusa Prestisa da sjede na ring Bečke dvorane, osma runda, da vidimo dakle hoće li to biti i kraj ove borbe ovdje i sudac to prekida. I evo Cantatorea na podu. Novi teški trenuci nastupaju za Vicenta Cantatorea koji je stjeran u ovaj put i dosta teško diše. Mavrović koristi novu prigodu i čini se da će Englez biti prisiljen na novo odbrojavanje. 40 sekundi sada prije kraja ove četvrte runde i Cantatore pada. Borba je završena. Željko Mavrović ostaje europski prvak. Sento, sento.